Ne, no, pa samo da velim koliko je, ovo govorim zbog Andreje i Kristine, samo da velim koliko je sloboda između nas troje i razumijevanje, tolerancija i dobrota, ona ljudska iskonska dobrota, dviju žena i jednog muškarca, je da to da se sad možemo spakirati kofere, možemo sad spakirati torbe, kako se veli otići živjeti zajedno u Drvenik. Evo, znači kod Andreje u Drvenik. Možemo ti živjeti u Slavoniji, možemo ti živjeti gdje god hoćemo, dakle, ono što je naše za nas troje, evo, toliko je to sloboda. Dobro, jer sad shvatili ljudi, Bože, čemu mi pričamo, jer ko do sad nije shvatio, pa idi tamo pa se leči, ono, jer sereš da nisi shvatio, evo, dobro, pardon na tu riječ, na takav izgovor, jednostavno glumite da niste shvatili, bezobrazni ste, pokvareni ste i žao mi vas. Evo, cure bok, pusa. Vidimo se. Zvrtnite me, dođite do mene, ring, ring i svijet je naš.